ima jednu snažnu poruku. Efektna je, energična i vrlo specifična. A ono što je najbitnije, uspjela sam apsolutno sve reći što sam htjela u te 3 minute, a inače nije baš lako zapakirati pjesmu u tako ograničenu minutažu, tako da u potpunosti sam zadovoljna pjesmom i ne bi ništa mijenjala, a nadam se da će se svidjeti vama. Euphoria, forever till the end of time. From now on only you and I, we're going up. Evo, to je moja najdraža eurovizijska pjesma.